Čak i nakon godina gledanja Blueya, mnogi obožavatelji ne primijete skrivene detalje. Pogledajmo neke od njih. Ako ste gledali naše prijašnje Bluey video zapise, vjerojatno se sjećate. Neki su likovi s vremenom malo promijenili dizajn, poput Soxa, Mackenzine mame, Brandy i još nekih. Ali nedavno smo primijetili još jednog lika, čiji se dizajn čini promijenjenim, a ovaj put to je sam bandit. Ako pogledamo sliku mladog bandita, možemo vidjeti da je vrh njegova repa potpuno crn. Međutim, kada pogledamo bandita u sadašnjoj vremenskoj liniji, njegov rep izgleda drugačije. Sada vrh ima uobičajeno plavo krzno, dok se crno krzno pojavljuje na donjem dijelu njegova repa. To je mala sitnica, ali kad je jednom primijetite, teško ju je ne vidjeti. Znate li da Muffin ima svoj YouTube kanal? U minisodi Muffin unboxing snima i recenzira kamion za smeće, baš kao pravi YouTuber. To se nigdje drugdje ne spominje, pa bi Muffin možda potajno bila najveći influencer u Blueyevom svijetu. Sada, ovaj sljedeći detalj je stvarno zanimljiv u epizodi Zoološki vrt. Tijekom uvodne scene možemo vidjeti bandita kako leži na kauču i čita novine. A ako pogledamo naslovnicu novina, vidjet ćemo sliku psa koji igra nogomet. Ništa previše neobično, ali ako preskočimo na epizodu Sean, možemo vidjeti da bandit čita iste te novine. I evo u čemu je stvar. Ove scene su u raznim epizodama. Zoološki vrt je 35. a Sean 50. epizoda prve sezone. Dakle, postoje dva objašnjenja za ovo. Prvo, bandit samo glumi da je zauzet kako ga nitko ne bi ometao. I drugo, animatori su možda napravili malu pogrešku. Pričajmo o nečemu zanimljivom. Vintonov tata Cornelie možda je poznata filmska zvijezda u svijetu Blueya. Zvuči ludo, ali serija nam daje veliki trag u toj epizodi. U epizodi Filmovi u pozadini je filmski poster s buldogom detektivom koji bi izgleda isto kao Cornelie. Isto lice, ista građa, sve isto, jedina razlika je lažni brk zalijepljen na njegovu njušku. Pa što se ovdje događa? Je li Cornelie u tajnosti glumio u detektivskom filmu? Dvostruki život. Običan tata danju, filmska zvijezda noću. Serija to ne objašnjava, ali sličnost je prevelika za zanemariti. I iskreno, prilično je smiješno pomisliti da bi Vintonov tata mogao biti najveća tajna slavna osoba u cijelom Blueyu. Većina obožavatelja poznaje Chloe, dalmatinericu, koja je jedna od Blueyevih najbližih prijateljica, ali njezina obitelj skriva iznenađujuću tajnu koju gotovo nitko ne primjećuje. Chloe zapravo ima mlađeg brata, u ranim danima Blueya. Ludo Studio je izbacio neke likove iz pozadine zbog nedostatka vremena za animaciju. To je vjerojatno razlog zašto se neka braća i sestre, poput Indijine, rijetko pojavljuju, dok kod Chloe u prvoj sezoni vidimo njezinog mlađeg brata. U jednoj epizodi, dok Hilary idu na igralište, Chloina mama prolazi s dječjim kolicima. Iako mnogi misle da je slučajni lik u pozadini, to nije točno. Ponovno je viđena u epizodi Špijunska igra, ovaj put u parku s mužem, što potvrđuje da je beba u kolicima Chloin mlađi brat. Neobično je što se on više ne pojavljuje, ni kad Bluey posjeti Chloinu kuću. Možda je još premlad za priču ili su ga animatori tiho uklonili iz serije. U epizodi Znak primijetili smo nekoliko novih likova, koje nikada prije nismo vidjeli, a jedan od njih nam je posebno zapeo za oko. Ona je druga Friskina djeveruša na vjenčanju. Na vjenčanju je Radley za kumove izabrao braću bandita iz Stripe-a, dok je Friska odabrala Chili. Još jedan lik čije ime ne saznajemo. Postoje više mogućnosti tko je ona. Friski i Chili se poznaju od djetinjstva. Znamo to zato što se za kumu obično biraju samo vrlo bliski prijatelji, a kao što znamo, Friski je Blueyina kuma. Prisustvo djeda Maynarda, Mortovog susjeda, na vjenčanju potvrđuje da su Friski i Chili odrasli zajedno blizu jezera. Ako je to istina i Friski nije izabrala Chilinu sestru Brandy za svoju djeverušu, onda ta tajanstvena osoba mora biti stvarno bliska s njom. Možda joj je sestra? Ne izgledaju slično, ali to zapravo nije problem. Bluey i Bingo su također potpuno različitih boja. Postoji i mogućnost da bi ona mogla biti Friskina šogorica. Evo jednog detalja o kojem se obožavatelji Bluey uvijek pitaju. Zašto nema mačaka u Bluey svemiru? Vidjeli smo pse, konje, ptice, guštere i tako dalje, ali mačke niti jednu jedinu. Najbliže smo bili u epizodi gdje Hilary nađu ozlijeđenog papagaja, a bandit zaključi da ga je uhvatila mačka. To je taj neobičan dio. Nikada zapravo nismo vidjeli mačku, ni kako šeta okolo, ni u školi, čak ni kao kućnog ljubimca, pa gdje su sve mačke. Ostaje neriješena Bluey misterija i nakon 3 sezone
Tko je Indijin tata? Indi i njezinu mamu često smo viđali, posebno u epizodi Tržnica, gdje zajedno vode veganski štand, ali njezin tata se nigdje ne pojavljuje. U jednoj epizodi saznajemo da Indi ima mlađu sestru rođenu prerano. Indi kaže da prerano rođene bebe dugo ostaju u bolnici. Dijete to vjerojatno ne bi reklo bez stvarnog iskustva u obitelji. Sljedeći trag nalazi se u epizodi Divlje cure. Indi i Rasti se posvađaju i obosvađaju, jer Indi smatra da tate ostaju kod kuće s djecom dok mame rade, što otkriva puno o njezinoj obitelji. U Indinoj obitelji mama radi, a tata ostaje kod kuće s djecom. Ako je njezina mlađa sestra još uvijek jako mala ili još uvijek treba medicinsku skrb, Indin tata vjerojatno većinu svog vremena provodi brinući se o njoj. To objašnjava zašto se nikada ne pojavljuje na tržnici ili u školi. Zauzet je brigom o Indinoj maloj sestri koja zahtijeva puno pažnje. Serija nikada nije otkrila njegovo lice, ime ni izgled. Hoćemo li ikada upoznati Indinog tatu ili će ostati nepoznat? Jedna od najvećih misterija u Blueju je Vinton, simpatični buldog i smiješan prijatelj, čija je obitelj potpuno nepoznata. Vidimo Vintonovog tatu Cornelia u nekoliko epizoda, ali njegova mama se nikad ne prikazuje, ne spominje i ne pojavljuje u seriji. Najveći trag je u epizodi Helikopter, gdje Vinton traži Blueja da ga odveze do tatine kuće. Možeš li zamisliti kuću mog tate? Ta rečenica mijenja sve. Djeca govore moja kuća ili dom, ali Vinton posebno kaže tatina kuća i ne zna gdje je. Gdje živi? Ne znam. Vinton? To sugerira da ne živi s ocem, već vjerojatno s majkom koju nismo vidjeli. Ako je Vintonova majka roditelj s kojim živi, onda. Čudno je što se nikad ne pojavljuje u školi, na zabavama, u parku ili bilo gdje drugdje gdje se roditelji obično pojavljuju. Pa gdje je ona? Zašto se Cornelia pojavljuje u svakoj sceni? Zašto Vintonova mama nije prikazana? Je li odsutna ili je serija još nije uvela? Vintonova nestala mama ostaje jedna od najvećih obiteljskih misterija u Blueju. Ovo što slijedi nije službeno, već teorija obožavatelja, ali je jedna od najluđih i najsmješnijih u Bluey zajednici. Neki obožavatelji se šale da bi Bandit i Chili mogli potajno biti međunarodni krijumčari. Zvuči ludo, zar ne? Ali evo kako ide ta teorija. Bandit je arheolog koji tijekom ekspedicija iskapa rijetke artefakte. Chili, s druge strane, radi u sigurnosti zračne luke, gdje skenira prtljagu i provjerava predmete koji se prenose u i iz zemlje. Neki obožavatelji misle da su im poslovi previše savršeno povezani. Teorija kaže da Bandit pronalazi artefakte, a Chili, stručnjakinja za zračnu luku, pomaže im proći carinu. To je samo šaljiva fanovska ideja. Bluey je pozitivan dječji crtić. Kreatori nikad ne bi prikazali Hillere kao kriminalce, ali teorija je postala popularna jer žive u velikoj, lijepoj kući. Za obitelj soba zaposlena roditelja na običnim poslovima. Tako su naravno obožavatelji počeli postavljati smiješna pitanja da bi ujak Radley možda zapravo mogao biti posvojen ili bi mogao biti polubrat Bandita i Stripa. U obitelji Hiller Rad se ističe. Na službenoj stranici Blueja Radley je opisan kao crveni i plavi Hiller. I on je poput obitelji, ali ima jedinstveno jarko crveno krzno. Ovo ne bi bilo čudno da ista stranica ne navodi djeda Boba i baku Chris kao plave Hillere. Ako su oba roditelja plava, kako su dobili crveno štene? Nakon što smo istražili genetiku u stvarnom životu, otkrili smo da plavi Hilleri mogu biti ili plavi ili crveni, ali crveno krzno je obično dominantna osobina, što znači da se obično pojavljuje samo ako jedan od roditelja ima tu boju. Kao Bingo, koji je na Chili. Kako Banditovi roditelji nisu crveni, postavlja se pitanje, je li Radley posvojen ili postoji crveni Hiller roditelj kojeg nismo upoznali? Je li Rad samo rijetka iznimka? U svakom slučaju, ujak Radley ostaje najveća misterija obitelji Hillera. Bez obzira vjerujete li u teoriju ili ne, to pokazuje koliko mnogo skrivenih detalja i misterija Bluey skriva pred našim očima. Čak i nakon gledanja sve 3 sezone, još uvijek postoje iznenađenja koja čekaju da budu otkrivena. Ovo su bili neki skriveni detalji u Blueju koje vjerojatno nikada niste primijetili. Ako ste primijetili još nešto, javite u komentarima. Vidimo se u sljedećem videu.